Dobar dan, drage gledateljice, poštovani gledatelji. Dobrodošli u pola sata našega mozaika, odnosno dobrodošli u Planetri. Predlažem vam da ovaj vaš popodnevni odmor nastavite upravo gdje ste i započeli, odnosno nikako ne mijenjate vaš program. A razlozi zašto ostati sa nama su jednostavni. Pa evo, na primjer, podijelit ćemo vam nekoliko ulaznica, nagradit ćemo vas ulaznicama za zanimljiva koncertna zbivanja, ulaznicama za kino. Najavit ćemo vam kičmu, odnosno sajam knjiga i festival časopisa. Odvest ćemo vas u Opatiju na 7. izdanje opatijskih barufa. Isto tako donijet ćemo vam i novosti iz Sinestara. No, sve to skupa očekuje vas malo, malo kasnije. Sada na samom početku otkrit ćemo vam sve o zanimljivoj manifestaciji pod nazivom Rijeka 2010. A sve o ovoj manifestaciji reći će mi moj prvi večerašnji gost, Davor Pasarić. Dobar ti večer, odnosno dobar dan, dobro mi došao. Dobar dan, dobar dan. Rijeka 2010. Što je to? Rijeka 2010. je manifestacija koja se nastavlja na prošlogodišnju vrlo uspješnu manifestaciju u organizaciji Muzeja informatike Pick and Poke. Tada se zvala Picket Moon jer to je bila godišnjica spuštanja na mjesec. Zaviri na mjesec. Imali smo jedno dvomjesečno događanje koje je obuhvaćalo koncerte, predavanja, tribine, radionice, izložbe. Bilo je vrlo, vrlo zbilja uspješno, jako smo bili zadovoljni. Odlučili smo ove godine sve to skupa ponoviti, ali još ambicioznije. Pa upravo jako ambiciozno ste i započeli. Vjerujem, neki naši gledatelji, odnosno većina gledatelja koja je prolazila korzom ovih dana, mogla je ugledati neobičan crni, misteriozni objekt, rekla bih, na sredini korza. Tako je, da. U noći na petak 21. svibnja, znači, mi smo teleportirali jedan monolit nasred korza. To je zapravo jedan poziv svim građanima na ovu manifestaciju koja će isto trajati dva mjeseca. O čemu se zapravo radi, što taj monolit predstavlja? Mnogi su bili zbunjeni, neki su bili uplašeni. Međutim, svaki pravi poznavatelj znanstvene fantastike zna što to zapravo znači. Radi se o jednoj vrlo pozitivnoj simbolici iz novela Artura Clarka i kultnog filma Stanleya Kubricka Odiseja u svemiru 2001-2010. I kako je sad 2010. godina, upravo smo odabrali to kao jednu temu, kao jedan poticaj da se zapravo napravi jedno događanje koje će donositi niz zanimljivih stvari u Rijeku. Pa jedna od niza zanimljivih stvari koja nam pristiže u Rijeku je već ovaj petak. Stiže nam jedan od najpopularnijih, odnosno najpoznatijih mješovitih zborova, je li tako? Tako je, istina. Znači, evo sada u petak podijelit ćemo i ulaznice za to. Ovim putem, hvala što si me pozvao, Davore. Ja pozivam sve naše gledatelje da nas nazovu na naš broj telefona 06032883 te osvoje dvije ulaznice za ovo lijepo koncertno zbivanje. Dakle, prvi ko nas nazove najsretniji imat će priliku otići na kakav koncert? Na koncert Perpetuum Jazzile. I to je jedna zbilja svjetska atrakcija. Obišli su svijet sa svojim nastupima. To je jedan mješoviti zbor koji obrađuje inače poznate klasične teme, ali na jedan vrlo, vrlo specifičan način. Izuzetno dojmljivo. Njihovi glasovi ne samo da pjevaju, nego imitiraju zvukove i tako. Vrlo, vrlo, vrlo nešto što ne možete, ne dojmi vas. Tako da to je nekakva atrakcija koja će svakoga privući. Nema možda direktne veze sa ovim cijelom tematikom ovoga, ali zbivanje je toliko široko da smo htjeli početi sa nečim za najširu publiku. Koliko je to popularno? Ja se ispričavam, imamo nekoga na liniji pa da nas ne čeka, pa ćemo mi nastaviti. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan, tko je s nama? Višnja Briški. Višnja bi otišla na ovaj koncert? Da, jako rado. Jako rado. Višnja, niste osvajali proteklih mjesec dana kod nas? Ne, nikada. Eto, dobro, onda Višnja, može vaše prezime? Briški. Briški. Višnja, ja sam zapisala. Vaše dvije ulaznice čekaju vas na porti kanala Ri već nakon emisije, pa kad stignete, dođite po njih i uživajte u koncertu. Hvala lijepa. Hvala vama na pozivu. Evo, vratimo se. Svi koji su nestrpljivi, možda da ja ne objašnjavam ovako riječima ono što treba poslušati, bit će najbolje da jednostavno na YouTube-u, na internetu upišu Perpetuum Jazzile i oduševe se. Neki od njihovih ovih snimaka imaju preko 3 miliona gledanja, što dovoljno govori
o tome o kakvom imenu se radi. Evo, naši gledatelji koji nisu imali priliku dobiti kartu, gdje mogu pribaviti svoju ulaznicu, po cijeni od koliko kuna? Da, ulaznica je po cijeni od 80 kuna, može se još dobiti. Malo ih je ostalo na štandu na Korzu u samom muzeju informatike. Sam nastup je u 21 sat. Za sada je to plan. Postoje još nekakve šanse da se možda organizira dupli koncert u 19. To ćemo vidjeti da li će biti interesa, ali uglavnom treba požuriti s kartama. Na sam dan ulaznica je 100 kuna. Nismo rekli gdje smo smjestili Perpetuum Džezile. Perpetuum Džezile u Hrvatskom kulturnom domu na Sušaku u 21 sat u ovaj petak. Tako. Dobro. Osim ovog zanimljivog koncertnog zbivanja, odmah u subotu očekuje nas što? U subotu nastavljamo, ali ne koncertom, nego sa jednim kulturnim zbivanjem. Imamo jako zanimljivu gošću, umjetnicu, akademsku grafičarku iz Mostara, Robertu Barbarić, koja će imati postav 30 računalnih grafika velikog formata pod nazivom Povijest strojeva i računala. Vrlo, vrlo zanimljivi radovi, svakako ih treba doći pogledati. I uz to bit će i jedno zanimljivo predavanje sa vrlo suvremenom temu, a to je računalni finger painting. A to bi bilo? To bi bilo zapravo, razvio se jedan novi fenomen da ovi novi mobilni uređaji, mobiteli, tableti, iPadi i slično imaju mogućnost da se prstima crta. I nastoji jedan cijela subkultura sada u umjetnosti koja se bavi crtanjem isključivo prstima na takvim uređajima. Imat ćemo znači jedno predavanje baš na tu temu, a onda u večeri ćemo još imati goste Vavu i Alena Liverića. Odlično. I još nešto me zanima, odnosno vjerujem i naši gledatelje. Rekli smo, ova manifestacija trajati će puna dva mjeseca. Što nas još očekuje kroz ova dva mjeseca, ali onako ukratko, u kratkim crtama, što se naše riječi da. Ne očekuje? Pa kako je sam monolit prije svega simbol inteligentnog života. U svojem omjeru 1:4:9, to je jedan predmet koji ne može nastati slučajno. Znači, on je uvijek produkt ljudskog djelovanja. Tako da smo se orijentirali na puno stvari među kojima su i neke inteligentne. Tako da ćemo imati jako puno predavanja. Imaćemo uvažene goste kao što su Korado Korlević, Davor Pavuna, Ivo Orlić, Marijan Vevioda i tako dalje. Znači, imaćemo jedan taj znanstveni dio recimo pokriven, ali isto tako najavljeno je puno glazbenih zbivanja, pa su najavljeni Pips, Chipsen, Videoklips, Manofon, Sinteza, Mandrili, Azot, i tako dalje. I onda još imamo umjetnički dio gdje imamo crtače, netart umjetnike, Vuka Ćosića iz Ljubljane, našeg domaćeg Ivana Miškovića, Nikola Nenadića, Sandru Ban i tako dalje. Znači, zbilja... Jako puno toga. Jako puno toga ima. Teško bi bilo iščitati sve što je pripremljeno za ova dva mjeseca. Ali zato smo mi tu i mi ćemo se družiti i viđati i najavljivati našim gledateljima. Davor, ja ti se zahvaljujem što si bio moj današnji Hvala gost. Hvala što ste nas pozvali. Pozivam sve naše gledatelje i gledateljice u petak u Hrvatski kulturni dom na Sušaku. Hvala ti lijepa. Molim.